Dobar dan i dobrodošli u Dnevnik N1. Ja sam Igor Bobić, a ovo je Vijest dana. Ivica Todorić nakon prve optužnice ekskluzivno za N1 tvrdi da je sve montirano i ponavlja da mu je vlada uzela Agrokor. Istodobno u ratu oko graničnog duga Fortenova grupa preglasila dobavljače za refinanciranje roll-upa. Pa ja sam mogu uzeti 500 miliona eura svojih para, pa šta ću ići krasti svoju firmu? Pa zašto mi nisu 30 godina našli da sam ukrao jednog eura, razumijete, u Agrokoru? Evo što još donosimo u Dnevniku. Medicinari na prosvjedu upozorenja u Zagrebu, Splitu i u Dubrovniku traže veće plaće i ne bude li dogovora, u petak najavljuju štrajk. Nekad nije značio bitan novac, nekad je ponekad biti kod kuće sa svojom djecom, a mi to jednostavno nismo. Sad više se ne borimo za plaću, već za normalne uvjete rada. Bivši boksač i zastupnik HDZ-a koji se voli družiti s političarima, uhićen zbog silovanja, prijavila ga liječnica žrtve. Slijedi li nova ucjena Slovenije? Pahor u Šibeniku poručio da ne odlučuje on nego vlada, ali da bi podršku ulasku Hrvatske u Schengen olakšala provedba odbačene arbitraže. Drama u britanskom parlamentu, pobunjenici i konzervativci s laburistima onemogućuju Brexit bez sporazuma, poraženi premijer traži izbore za 15. listopada. Dvije i pol godine nakon početka istrage, gotovo dvije godine od početka istrage i njegova napuštanja Hrvatske, te 10 mjeseci nakon povratka, odnosno izručenja iz Velike Britanije, Ivica Todorić dobio i prvu optužnicu za štetu prouzročenu u Agrokoru u milijunskom iznosu. Dok je nacija u iščekivanju onih koje se broje u milijardama, bivši prvi tajkun Balkana u ekskluzivnom intervju u Novom danu N1 televizije uzvraća udarac. Tvrdi da mu je sve namješteno, da nije uzeo ni euro iz tvrtke i da mu nikada nije pomogla politika. Što mu u prvoj protiv njega podignutoj optužnici tužiteljstvo stavlja na teret, Ivica Todorić ne želi znati. Ništa o tome ne znam. Ni to ću čuti, ni to ću braniti, jer to je politički proces, to je sramota za ovu državu. A tereti ga se da je s Piruškom Canjugom i Antom Huljevim iz Agrokora uz pomoć austrijske državljanke na račun švicarske tvrtke za nepostojeće savjetničke usluge platio 1.200.000 eura. Ugovore koje potpisuje nikada ne čita, uvjerava bivši prvi čovjek jedne od najvećih kompanija u ovom dijelu Europe. Pa ja sam mogu uzeti 500 miliona eura svojih para, pa šta ću ići krasti svoju firmu? Sadašnji izvanredni povjerenik ima 2 miliona eura godišnju plaću. Ok, ima sve u redu. Ima i kartice i refundira. Nedavno je refundirao račun od 12 kuna, razumijete, ili bio i to napisao sa gospođom Weber na, kak se zove, u kafiću. Nikada mu vjerova nije pomagala politika. On je, kaže, pomagao njoj. Strankama je davao do 50.000 kuna i to naglašava vlastitog novca. Dakle, Agrokor u 30 godina nikad nije s politikom imao ništa. Ni jedan političar Agrokoru nikad nije pomagao. Agrokor je dobro poslovao, kaže, na rub su ga gurnule najprije izjave ruskog veleposlanika Anvara Azimova, a kasnije i kritike iz vlade. Tvrtka mu je oteta, ponavlja optužbe na račun Martine Dalić i Andreja Plenkovića. Meni dođe potpredsjednica vlade, pa ste sama u 4 oka, razumijete, i dođe ovako 16.3. Ja do 16.3. nisam vjerovao da bi Agrokor neko mogao oteti. Pa isto su mene došli ucijeniti. Nakon toga, kad sam ja 16.3. vidio šta se dešava, ja sam se povukao. Pazite, ja sam se povukao, vidio sam da je mafija protiv mene. Ponovljene Todorićeve optužbe na račun vlade u oči užeg kabineta, rijetki ministri koji su stigli na Markov trg nisu komentirali. Na naš upit iz ureda premijera nisu odgovorili. Ostaje tako Plenkovićev večerašnji slikoviti opis bivšeg Agrokora. Recimo da je bila u paklu prije 2,5 godine, sad je u purgatoriju ili čistilištu, a onda će na tržišnoj osnovi jedan dan poslovat kao da je u raju. Komentara nemaju ni Todorićevi bivši poslovni partneri, pa ni za njegovu procjenu da se vrijednost kompanije strmoglavila sa 6 na 2 milijarde eura. Mislim da su neka druga tijela nadležna za utvrđivanje vrijednosti određene kompanije. Dobavljači onako imaju drugih briga. Naprimjer, kako stari Agrokorov dug nastao pod Todorićem naplatiti od Fortenove. Nova kompanija, usprkos nagodbi, stari dug želi vratiti u puno manjem iznosu od 17,5 milijuna eura, koliko je nagodbom dogovoreno. Ana Mlinarić, N1, Zagreb.
Idemo sad sve doznati o tome. U sjedištu Fortenova grupe zasjedalo je privremeno vjerovničko vijeće koje je glasovalo o refinanciranju roll-up kredita, no prije toga je rješavalo pitanje graničnog duga. Ivan Hrstić je ispred sjedišta Kraša na Zagrebačkim ravnicama. Ivane, je li što dogovoreno? Da, zapravo sam ovdje u sjedištu Kraša. Očito je dakle da je odluka donesena preglasavanjem i da to nije možda prva odluka koja je donesena na takav način, ali ova je toliko važna da možemo reći da otvara novo poglavlje. Pogledamo za početak prilog Mile Moralić. S rezultatom 3:2 vjerovničko vijeće Fortenova izglasalo je refinanciranje roll-up kredita kojim se osigurava uredno poslovanje bivšeg Agrokora. Kreditori su preglasali dobavljače koji ipak nisu pristali na njihove uvjete oko otplate graničnog duga. Iako današnje glasovanje nije imalo apsolutno nikakve veze sa uvjetnim plaćanjem dobavljačima, žao mi je što su pojedini predstavnici dobavljača pretpostavili taj svoj interes interesima svih drugih sudionika ovog procesa. Žao mi je što je nisu prepoznali važnost refinanciranja za budućnost Fortenove grupe i svih njezinih dionika, uključujući i dobavljače. Prokuristica Kraša jedina je članica vjerovničkog vijeća koja je danas bila u Zagrebu. Ostali su pregovarali video linkom. Kada je čula posljednju ponudu, uzela je timeout za konzultacije. To su puno različitih varijanti, pokušaja dogovora, pokušaja, rekla bih, usklađivanja s jedne strane nas kao dobavljača i s druge strane njih. A poslije se ni ona nije vratila u zgradu uprave. Pregovori su inače trajali do kasno u noć, dobavljači međusobno, pa opet video linkom s čelništvom Fortenova grupe u Londonu. Predsjednik uprave Podravke Marin Pucar sinoć je bio optimističan. Uvjeren sam da jedna i druga strana su poslovne, znaju koliko to gubi i Fortenova i dobavljači. Odnosi dobavljača i uprave eskalirali su polovicom prošlog tjedna, što se poklopilo i s podizanjem optužnice protiv velikog broja menadžera tvrtki dobavljača u aferi Mjenice. Dobavljači su brzo stigli na Markov trg i dobili potporu vlade za rješavanje duga. Da se sve ono što je unutar nagodbe definirano, što je izglasano i ispotpisano, istom dinamikom u predviđenim rokovima, nagodbom definiranima i provedeno. 3 dana kasnije ista slika, ali ovaj put s Horvatom se sastala uprava i njima potpora, ali za održavanjem likvidnosti kompanije. Uvjeti koji jesu trigger za izvršetak svih onih obveza koje je Fortenova preuzela nikako ne smiju dovesti u pitanje i u problem likvidnost poslovanja Fortenove. Znači imamo jedino različito razumijevanje o dinamici isplate. Iako je roll-up sada dogovoren, izazovi za kompaniju ne prestaju. Omjer zaduženosti trenutno je na ocjeni 6,5, a 7 je granica na kojoj kompanija uopće ima pristup tržištu kapitala. Osim toga, odnosi s dobavljačima nepovratno su narušeni. Ni ova gospodarska priča o Agrokoru ni izbliza nije gotova. Mila Moralić, N1, Zagreb. Jingle. I evo nas, dakle, da ne prepričavam što je u pozadini svega toga, to ćemo otkriti članica vjerovničkog vijeća i prokuristica Kraša. Gospođo Vidaković, evo, dobavljači su danas odbili prihvaćeni prijedlog. Zbog čega? Ima više razloga, ja bih krenula kronološki od početka. Znači, od same nagodbe poznati su bili uvjeti pod kojim uvjetima dobavljači potražuju od tadašnjeg Agrokora, sadašnje Fortenove, negdje oko 80 milijuna graničnog duga. Znači, prvi uvjet je bio zapravo da se ostvari rezultat u Konzumu. Taj rezultat je ostvaren i ispunjeni su uvjeti za isplatu graničnog duga dobavljačima. Već 30.4.2019. godine društvo je objavilo službeno rezultat Konzuma iz kojeg smo mi vidjeli zapravo da ostvarujemo pravo na dio graničnog duga. Kad kažem dio graničnog duga, to znači pro ratu u prvoj godini od 4 godine kako smo to propisali nagodbom. Već sredinom 5. mjeseca stupili smo u kontakt sa izvanrednom upravom, odnosno bordom Fortenove, i zatražili zapravo danas na neki način izvijeste kada će početi isplata graničnog duga, da nam pošalju dinamiku i da nam pošalju službeno dokumente onako kako je to propisano nagodbom. Kroz 6. mjesec bilo je nekoliko pokušaja, kroz 7. mjesec bilo je nekoliko pokušaja, nažalost svi ti pokušaji nisu urodili nikakvim rezultatom.
Propisano je točno da je društvo dužno obavijestiti, znači krovno dužno društvo u Nizozemskoj Topco, obavijestiti našeg agenta zapravo o ispunjenju uvjeta iz nagodbe i isplati dijela graničnog duga. 2.8. zapravo Topco je, evo kao što vidite ovdje ispred mene, je pismo koje je potpisao gospodin Sergej Volk kao direktor tog krovnog društva da društvo nije likvidno i zapravo da nema novca za isplatu graničnog duga. To zvuči dramatično. Pa da li je dramatično, to se vidi po današnjem potpisivanju, odnosno nepotpisivanju od strane dobavljača. Nakon toga smo još jednom pokušali uspostaviti komunikaciju, ovaj put rekla bi sa bordom Fortanove, sjeli smo nekoliko puta, sjedili smo sa gospodinom Politajevom kao predsjednikom upravnog odbora i prilično je bio iznenađen, rekla bih, sa informacijama s kojima smo izišli, da zapravo nije bio upoznat niti sa razgovorima kojima smo imali sa izvršnim menadžmentom u Fortanovi i obećao je, zapravo zatražio jedan dan kako bi on proučio relevantnu dokumentaciju i dobio izvještaj iz društva i zakazao sastanak sutradan gdje ćemo sjesti i dogovoriti dinamiku isplate. Sutradan smo sjeli sa gospodinom Politajevom, tada rekla bih uz dosta našeg negodovanja, ali na neki način smo prihvatili da bismo za prvu isplatnu godinu išli sa 50% isplate graničnog duga do konca ove godine, a da će nam u vrlo kratkom roku za preostalih 50% poslati dinamiku kada će to biti, odnosno u kojem vremenskom intervalu. Nažalost, nikada nismo dobili ni taj pisani, rekla bih, odgovor od Fortanove. I zapravo prvi poziv koji smo dobili u Fortanovu bio je 26.8. Na tom sastanku su bili ne samo ja, naravno bilo je više predstavnika od strane udruge dobavljača i po prvi put smo zapravo dobili u pisanom obliku elemente i uvjete pod kojim se grupa financira, odnosno zadužuje, znači s novim uvjetima, sa novim kreditorom i tada smo stvarno ostali iznenađeni jer između ostalog ti uvjeti su ograničavali i pravo dobavljača iz poglavlja nagodbe u kojoj se upravo priča, odnosno govori kako se isplaćuje granični dug. No, što je u ovom trenutku možda ključno, je li promjena dinamike isplate toga duga doista narušavanje nagodbe ili ne? Da, u svakom slučaju da i mi to tvrdimo. Naravno, suprotna strana će tvrditi suprotno, međutim, nagodba je ovršna isprava i naravno da će pravnim lijekom biti zatraženo da se ona protumači od nadležnih tijela i odnosno institucija koje su za to meritorne. Ovršit ćete Fortanovu, Konzum? Mi ćemo, rekla sam, poduzeti pravne radnje koje će zapravo na koncu naši odvjetnici i udruga kao udruga formulirati kroz par idućih dana. Gospodin Peruško kaže, poboljšali smo ponudu, učinili smo sve što smo mogli da se dogovor postigne, ali pojedini dobavljači su pitanje graničnog duga pretpostavili budućnosti kompanije. Budućnost kompanije, ja ću se usuditi reći, je zapravo pa ja ću sada vrlo jasno reći moguće ambicijama pojedinaca ovdje ugrožena. Ambicijama pojedinaca. Kojih pojedinaca? Vrlo brzo će zapravo, mislim, šira javnost znati za to. Ono što svakako mogu reći, rezultat odnosa sa dobavljačima je zapravo rezultata Konzuma. Ako su dobavljači, rekla bih, podredili sve isplati tog graničnog duga, kako je to da onda unutar cijele grupe Fortanove je najbolje društvo Konzum i najbolje posluje? Gle čuda, pa baš smo mi poslovni partneri tog istog društva Konzum. Mislim da je gospodin Peruško apsolutno ovom porukom poslao, rekla bih, ne nešto što se zove poslovni odnos, nešto se zove poziv na kompromis, on je zapravo, ako ja ovo dobro čitam, odnosno slušam što ste mi rekli, ovo je potencijalno neka prijetnja. Ali ako je povećana ta ponuda na gotovo udvostručena, je li to neki kompromis? Od čega povećana? Od one prve ponude koje niste bili zadovoljni. Prvo moramo opet se vratiti na početak.
Temeljem nagodbe je točno definirano na što mi imamo pravo. Znači, oni su ti koji od nas traže da mi imamo prema njima razumijevanja i mi smo svojim pisanim zahtjevima, odnosno prijedlozima, koje smo uputili njima, vrlo jasno bili spremni na kompromis, to znači najmanje 50% isplate duga za godinu u kojoj se ostvario rezultat, odnosno za proteklu godinu, preostalih 50% ćemo rješavati najkasnije do kraja 10. mjeseca 2019. godine. Definirat ćemo što je to likvidnost koju oni sada, rekla bih, ističu kao jedan od problema za neisplatu graničnog duga. Isto tako, vodili smo računa upravo o toj ugrozbi društva, pa smo rekli u redu. Maksimalno ćemo se godišnje ograničiti na 10 milijuna eura, ali želimo da klauzula iz novog zaduženja u kojem vi nama uvjetujete da je ukupno za 4 godine koliko je trajanje ovaj ugovor, stoji da je maksimalan iznos isplate dobavljača i Dila Sber ukupno 15 milijuna eura za sve 4 godine je nama neprihvatljiv. Apsolutno neprihvatljiv. Prema tome, danas kada smo im poslali i zadnji naš prijedlog u kojem smo stvarno išli kompromisno, oni su za 10 minuta je gospodin Fabris nazvao i rekao da je njima neprihvatljivo bilo koje obvezivanje za isplatu osim da isplate ove godine 50% za sve ostale i buduće godine ne želi prihvatiti apsolutno nikakav, ali baš nikakav niti dati pisano suglasnost, odnosno obvezujuću ponudu. A sami ste rekli, zapravo istaknuli da je refinanciranje pod vrlo nepovoljnim uvjetima. Ako je to tako, je li onda tvrtka doista u stanju isplaćivati dobavljačima ono što im je objektivno dužno? A da li je tvrtka u stanju isplaćivati vrlo visoke, rekla bih, druge troškove koji nisu funkcije operativnog biznisa, a savjetničke? Pa između ostaloga i te, a i neke druge. Prema tome, definicija likvidnosti ili prioriteta isplate pojedinih iznosa iz kompanije je moguće utvrditi samo na način, a ako se sjednemo i dogovorimo što je u funkciji operativnog biznisa i budućih rezultata poslovanja, a što je to zapravo trošak koji može napraviti bilo tko i da na taj način limitira naše pravo koje smo postigli u nagodbi. Bila je to izjava prokuristice Kraša i članice privremenog vjerovničkog vijeća u Agrokoru, odnosno Fortenova grupi, Marice Vidaković. Čuli smo rat taj dobavljača i Fortenova grupe se nastavlja. Oni su preglasani kad se glasalo o ovom roll-up kreditu. Nisu se dogovorili oko graničnog duga i kažu da će sada poduzeti pravne radnje da se ono što je zapisano u nagodbi i ispuni kako bi dobili svoje pravo graničnog duga. Vidjet ćemo kako će se to reflektirati na popunjenost polica u Konzumu, jer kažu dobavljači da su oni najzaslužniji što Konzum zapravo najbolje posluje unutar ovog novog koncerna. Gledajte Dnevnik N1, u nastavku emisije donosimo i ovo. Bivši boksač i zastupnik HDZ-a koji se voli družiti s političarima, uhićen zbog silovanja, prijavila ga liječnica žrtve. 5 do 12. Toliko je sati za zdravstvene djelatnike u Hrvatskoj, pa su na tako nazvanom prosvjedu upozorenja deseci medicinskih sestara i tehničara tijekom pauze za ručak izašli pred bolnice u Zagrebu, Splitu i Dubrovniku. Ne odustaje od povišica plaća, barem koliko im je obećano u parafiranom sporazumu. Podršku su im dali i liječnici, pacijenti, kao i pojedini ravnatelji, koji čak misle da plaće ne bi trebale biti iste u cijeloj zemlji. Da neće odustati, poručilo je vladi nekoliko stotina medicinskih sestara i tehničara pred glavnom zgradom na Rebru. Medicinska sestra koja ima 20 godina radnog staža, radi u intenzivnoj koronarnoj, ima troje djece, znači ima jako puno olakšica. Ona će sa svim noćnim radom, svim blagdanima i nedeljima dobiti oko 7000 kuna. Nemaš slobodnih dana, nemaš ništa, radiš dan i noć i ono što si slobodan, zbog nedostatka ljudi, moraš doći opet raditi taj dan koji bi trebao biti slobodan.
Kažu, već im je dosta kolega otišlo u inozemstvo, a i glavna sestra na onkološkoj kirurgiji kaže da razmišlja o tome. Moja plaća ovdje nije ni 1000 eura sa 23 godine staža na onkološkoj kirurgiji, na 32 pacijenta. Znači, moja plaća sa dvoje djece s prevozom nije 1000 eura. Vani bi dobila plaću minimalno, 2.500-3.000 eura. I u KBC-u Split žale se na loše uvjete rada, premalo zaposlenih, niske plaće. Početna plaća medicinske sestre je 4.500 kuna. Viša sestra dobije oko 1.000 kuna više. One imaju jako puno prekovremenih. Jutro su smjeni su dvije kolegice, ja i još jedna medicinska sestra, i odradit ćemo oko 50 pacijenata i dvije kolegice na pripremu. Nedostaje osoblja i u Dubrovačkoj bolnici. Moja plaća je manja nego Soborice, sestrom sa višom stručnom spremnom. Stoga je podršku dao i ravnatelj Dubrovačke bolnice, koji tvrdi da njihov grad ima posebne probleme. Da je standard života u Dubrovniku s jedne strane izrazito visok, međutim naše plaće i plaće sestara su iste na cijelom teritoriju Republike Hrvatske, pa i tamo gdje su zaista višestruko niži troškovi života. Pregovori s vladom se nastavljaju u petak, tada će se prosvjedovati i pred Ministarstvom zdravstva, kao i u KBC u Zagreb te općim bolnicama Ogulinu i Puli. Tina Kosor Giljević, N1 Zagreb. Zaposleni u zdravstvu samo su početak. Sindikati će se u tjednima koji slijede nizati pred ministarstvima i u megafone i medijske mikrofone izvikivati svoje zahtjeve. Prvi u nizu su učitelji, a tu su i pravosudni policajci te vozači u linijskom prijevozu. Za nastup na ovom mjestu učitelji su pripremili listu s 18 pjesama, od Final Countdowna do jedne namijenjene samom premijeru. Javi se, a bit će tek jedni u nizu. Brojni sindikati zaključili su kako je ova jesen najbolji trenutak za postaviti svoje uvjete vladi. Među njima su i učitelji. Oni će upravo sutra ovdje, zaokruženi ogradom i pod budnim okom policije, Andreju Plenkoviću predstaviti svoje zahtjeve. Mi tražimo povećanje koeficijenata složenosti poslova. Bitno je naglasiti da to povećanje tražimo za sve zaposlenike u sustavu odgoja i obrazovanja. 1500 učitelja sutra će osiguravati policajci, koji su i sami već zaprijetili da mogu u kratkom roku izazvati kaos ako im s prvim danom iduće godine ne poraste koeficijent. Njihovi kolege koji rade u pravosuđu također imaju svoje načine borbe. To znači da pretresamo, pregledamo i ne znam nije šta, malo duže, kako mi kažemo, po pravilima službe. Iako to radimo i sad, odlučili smo 30.9. u 15.30 izaći pred Ministarstvo pravosuđa. Izazovi su tu, ali prema priznanju šefa državnih financija, vlada ih nije dočekala najspremnija. Prošle godine smo bili sa jednim velikim jednokratnim izazovom, sad imamo ovaj novi, nazovimo ga tako, izazov, koji nije planiran u proračunu, kao što kod dobrog dijela ministarstava nije planiran niti iznos od onih 2% koje smo rekli i obvezali smo da ćemo naći. Transparenti na Markovom trgu živcirat će prvenstveno Andreja Plenkovića, ali vozače bi mogli itekako primijetiti svi građani, ako na prvi dan škole sjednu za volan i krenu u prosvjed. No u njihovom slučaju još ima mjesta za odgodu. Bošnjaković i Butković moraju dati jasan hodogram po kojem će se rješavati problemi, počevši od statusa službene osobe. Ako nam daju, mi ćemo trenutno odgoditi samo aktivnosti o prosvjedu, to ćemo odgoditi, a ne odustati. Resorni ministar još uvijek prilično nezainteresiran. U tim pregovorima ja ne sudjelujem. Vlada nije poslodavac, niti je ministarstvo mora poslodavac ili šoferima, odnosno vozačima u privatnim tvrtkama. A ministrica obrazovanja i ministar zdravstva danas šute. Zbog podrške sindikatima već su dobili packu od šefa. Mi smo ovdje članovi vlade, ne članovi sindikata. Pa su, čini se, procijenili da nema smisla dolijevati ulje na vatru. Marko Perožić, N1 Zagreb. Bivši saborski zastupnik HDZ-a i bivši boksač, osvajač olimpijske medalje u boksu Damir Škaro, uhićen je jutros slijedom prijave za silovanje zaposlenice u autoklubu Siget u Zagrebu, gdje je on predsjednik. Doznaje se od odvjetnice žene koja tereti Škaru, Morane Rakar. Ona je rekla za N1 da je Škaru prijavila liječnica koja je žrtva ispričala da je bila silovana početkom kolovoza. Rabar kaže da je ona u tom slučaju angažirana kao pomoć žrtvi i državnom odvjetništvu, od kojeg očekuje da će kazneno goniti Škaru jer je riječ o kaznenom djelu. Škaro je uhićen jutros, policija je obavijestila žrtvu jer je to dužna napraviti, rekla je Rabar. Žrtva je pak naknadno Škaru prijavila i zbog prijetnje.
On se, prema dostupnim informacijama, prethodno sklonio u Bosnu i Hercegovinu, čije državljanstvo također ima, te pokušao mitom potaknuti zaposlenicu da odustane od optužbi koje je prijavila policiji. Odvjetnik Krešimir Krsnik za N1 je potvrdio da je angažiran kao Škarin branitelj. Inače, Damir Škaro često je u društvu političara, snimljen je na Pantovčaku s Klinom Grabar-Kitarović tijekom domjenka koji je ured predsjednice organizirao za Dan državnosti, ali i Umagu na ovogodišnjem ATP turniru. Predsjednica je posjetila AK Siget, čiji je on predsjednik lani u studenom u povodu 40. obljetnice kluba. U slučaju se danas oglasio i HDZ, čiji je Škaro član, a već su najavili moguće korake. Vezano u slučaj Damira Škare, HDZ najoštrije osuđuje seksualno, obiteljsko kao i svaki drugi oblik nasilja. Očekujemo pravovremenu i energičnu reakciju nadležnih institucija, kao i promptno utvrđivanje činjenica. Sukladno tome i stranka će reagirati temeljem svojeg statuta u kojem su jasno navedene stegovne mjere za teške povrede članske obveze. A nakon što je dobio saborsko odobrenje, USKOK je i službeno otvorio istragu protiv bivšeg ministra uprave Lovre Kuščevića za grijehe iz vremena kada je bio načelnik općine Nerežišća. USKOK je objavio i dodatne detalje, kao i to da istragu vodi jer sumnja da je Kuščević Šogoru omogućio nabavu POS-ovog stana, čime se Šogoru koristio s najmanje 17.000 eura, što je razlika između obračuna kamate po nižoj stopi i kamate prema redovnim uvjetima. Također, Kuščeviću se na teret stavlja da je u dogovoru s predsjednikom općinskog vijeća i pročelnikom jedinstvenog upravnog odjela dogovorio prenamjenu štale u stambeni objekt kako bi povećao vrijednost svoje nekretnine. Nije još utvrđeno koliko je time koristi ostvario za sebe, no u USKOK-u ističu da je iznos sasvim sigurno veći od 60.000 kuna. Nastavljeno je suđenje Milanu Bandiću za aferu Agram i to svjedočenjem Vide Demarin. Poznata akademkinja koja je u jeku istrage Milana Bandića nakratko stajala iz slobode i 15 milijuna kuna jamčevine, sudu je ponovila. Kada su u pitanju slike koje su pronađene u pretrazi njegove vikendice, gradonačelnik je pokušao utjecati na nju. Poznata akademkinja koja je Milana Bandića nakratko stajala iz slobode i 15 milijuna kuna jamčevine ispričala je kako ju je gradonačelnik nagovarao da prisvoji slike pronađene u njegove vikendici. Uglavnom došli su s nekim popisom slika za koje sam ja trebala potvrditi da spadaju, da su to slike od zaklade. Demarin je ispričala da je vodila zakladu za pomoć oboljelih od cerebrovaskularnih bolesti te da je prvo dala potpis jer je vjerovala da će slike na aukciju, no drugi zahtjev je, kaže, odbila i nakon toga dala ostavku na gradske dužnosti. Da bi on trebao bio platiti porez za neke darove koje je dobio, ovak nešto. To je bila njegova kao ideja vodilja. Ja sam rekla, gle, ne mogu više se baviti sa slikama ni sa zakladom, bila sam dva puta u USKOK-u, dosta mi je, ovo nisam nikad vidjela, taj popis koji su mu donesli, ako ti tvrdiš da je to od zaklade, onda ti potpiši. Točno tako. I on je bijesno potpisao i onda su njih dvoje otišli. Zbog toga je Bandić vraćen 2015. u Remetinec i oduzeta mu jamčevina, no vrlo brzo Ustavni sud sve je to poništio. Kasnije je u slučaju Agram uz ostalo Bandić optužen i za poticanje na lažno svjedočenje. Još manje bi komentirao, imate li još pitanja? A jeste li utjerali? Jeste mi čuli što sam vam rekao, imate li još pitanja? A niste mi odgovorili? Pa ne želim o tome govoriti. Zašto? Jer predmet je u postupku, o tome govorimo i odvjetnici. 3 sata Demarin je odgovarala na brojna pitanja, vrtilo se oko detalja i datuma, a osim što je sve bilo teško zapratiti, bilo je i trzavica, prvo USKOK-a i sutkinje. Trebali ste kolege ispitivati na drugačiji način, kad je bilo, šta je bilo prvi put, šta je bilo drugi put, šta je potpisivala prvi put, ovako nikom nije jasno. Pa onda suda i obrane. Ja pojašnjavam, ne pojašnjavate, to svjedokinja nije rekla, gospođo sudac, ne prije se ljubi, ali ona to nije rekla. Zatim obrane i USKOK-a. Ne znam. Ne mogu više, ovo mi je. Nijedna strana u sudnici nije dvojila u istinitost onog što je Demarin rekla, ali... Ja nisam više mogao pratiti ovo što je uzeti pitna. Prema tome imamo prigovor da se ne može ovaj iskaz uzeti kao... apsolutno točan jer je svjedokinja bila zbunjena. Demarin, čije svjedočenje nije pratio nitko od optuženika, odbacila je zbunjenost, ali priznala da joj se detalja kao i datuma bilo teško sjetiti jer je od svega prošlo 5 godina. Vanja Kranic, N1, Zagreb.
Slovenija bi lakše podržala ulazak Hrvatske u Schengen ako bi se provela arbitražna odluka. Tim je riječima slovenski predsjednik Borut Pahor u Vijenu najavio vjerojatno novu ucjenu Hrvatske zapadne susjede zbog odustanka od kompromitirane arbitraže. Hrvatska predsjednica se pak na trilateralnom sastanku s Pahorom i austrijskim kolegom u Šibeniku ipak nije dala uvući u polemiku. Zajedno su se divili Šibeniku, šetali zidinama palače, sjedili u tradicijskoj kući, nazdravljali i smijali se. Živjeli. Ali slovenskog predsjednika to nije impresioniralo dovoljno da ulazak Hrvatske u Schengen ne bi neizravno uvjetovao priznanje suda. Mislim da je činjenica da bi bilo vjerojatno lakše kada bi Hrvatska ispunjavala svoju obavezu vezanu uz granicu koja je naložena odlukom arbitražnog suda. Predsjednica se na raspravu o arbitraži iz koje se Hrvatska jednoglasnom odlukom Sabora povukla u maniri dobrog domaćina nije dala navući. Ponovila je samo da Hrvatska zadovoljava uvjete za Schengen. Hrvatska ispunjava sve tehničke kriterije i dosadašnje sve inspekcije su pokazale da se to radi na vrijeme u skladu sa svim propisanim elementima i vjerujem u potporu svih država članica. Austrijski predsjednik primjerom je pokušao dočarati besmislenost rasprava o granicama među članicama Unije. Imam dobrog prijatelja u Južnoj Štajerskoj, ima kuću na Vinskoj cesti. I ako ne znate, ne možete zaključiti da je ta kuća zapravo u Sloveniji. Ako izađete iz kuće i napravite jedan korak, već ste u Austriji. Od ostalih tema trilateralnog sastanka istaknuta je europska perspektiva zemalja jugoistočne Europe. S posebnim naglaskom na što skorije otvaranje pregovora s Albanijom i Sjevernom Makedonijom, kao i za dobijanje kandidata, odnosno statusa kandidature za Bosnu i Hercegovinu. Van der Bellen već je dio svog govora posvetio klimatskim promjenama. Dinamika promjene klime se intenzivirala. Nešto što se prije nekoliko godina još činilo kao daleka budućnost, danas u stvarnost. Kratko rečeno, Sibir je u plamenu. Čini se kako je političarima sve jasnije da bi, ako ne usporimo klimatske promjene, u budućnosti moglo biti nevažno gdje su nacrtane granice, jer će ih sve pokriti more bez arbitražnog postupka. Hari Kočić, N1, Šibenik. Hrvatsku je posjetio i nizozemski šef diplomacije Stef Blok. Nakon sastanka s hrvatskim kolegom Radmanom istaknuo je kako je predsjedanje Europskom unijom zahtjevna i odgovorna zadaća s kojom će se Hrvatska znati nositi. Grlić Radman zamolio je Bloka za podršku za ulazak Hrvatske u šengenski prostor, eurozonu i pristupanje OECD-u. Blok je istaknuo da je Hrvatska ispunila zadaće. So for us it is extremely important that... Za nas je jako važno da svaka zemlja koja ulazi u šengensko područje napravi domaću zadaću. Svjesni smo da je Hrvatska puno napravila i napredovala. Usred smo procesa u kojem Europska komisija treba objaviti procjenu svake zemlje prema njezinu napretku, pa ćemo i pričekati tu procjenu. Ostanite s nama u nastavku emisije Još donosimo. Drama u britanskom parlamentu, pobunjenici konzervativci s laboristima onemogućuju Brexit bez sporazuma. Poraženi premijer traži izbore za 15. listopada. Još se ne zna hoće li SDSS ostati u vladajućoj koaliciji ili ne. O tome će odlučiti glavni odbor na sjednici koja još nije zakazana. U međuvremenu Milorad Pupovac i njegove izjave postale su tema i u predsjedničkoj kampanji u kojoj je najdalje otišao kandidat Miroslav Škoro. Gostujući kod ekstremnog desničara Velimira Bujanca izjavio je da bi kao predsjednik pokrenuo zabranu SDSS-a. Sve oči uprte su u Milorada Pupovca. On šuti već desetak dana nakon nedavnog predsjedništva, na isto su se odlučili i ostali SDSS-ovci. Zato je glasna hidra, traži Pupovčevu ispriku ili prekid suradnje. Dio HDZ-ovaca smiruje lopticu. Hvidra ima pravo na takav stav, ali Hvidra ne donosi tu odluku. Ni predsjednik države ne donosi odluku o zabrani neke političke stranke, ali može uputiti takav zahtjev Ustavnom sudu. Kandidat koji bi inače jačao predsjedničke ovlasti pokrenuo bi upravo takav postupak za SDSS. Izabran
zabrana je dio, to je kao i odgoj kod djece. Nekad moraš djetetu zabraniti malo da gleda televizor neko vrijeme. Zašto da ne? Ne sviđa mi se ta njegova silna želja da ide po mišljenje negdje drugdje, konkretno na Frušku Goru, i da onda ovdje destabilizira Hrvatsku. Takvu Škorinu stavu mnogi su prepoznali potpis ustavnog stručnjaka Mate Palića. Nije ovo prvi put da ga se povezuje sa Škorinom kampanjom, a spekulacije potaknuo njegov nedavni status na Facebooku u kojem je svoje pratitelje pitao koja im prva stranka pada na pamet kada je riječ o protuustavnom djelovanju. Ja ne bih htio implicirati ništa unaprijed. Smatram da se radi o vrlo teškoj i ozbiljnoj izjavi, i ono što je izuzetno loše, od te izjave se nitko iz SDSS-a nije ogradio. Nisam nikada savjetovao gospodina Miroslava Škoru vezano uz bilo koje aktivnosti koje se odnose na njegovu kandidaturu za predsjednika Republike. Škorina izjava o zabrani SDSS-a naišla na osudu političkih aktera. To je nedemokratski, to nije u skladu sa hrvatskim ustavom. Nedemokratski jer gdje je ta granica u kojoj se s nekim ne slažemo pa ga zabranjujemo? U jednoj pristojnoj demokratskoj zemlji to apsolutno, to ne dolazi u obzir. Ovo je zapravo podrivanje najnižih mogućih strasti. Ne znam zašto bi ta stranka bila zabranjena ili bilo koja druga stranka u Hrvatskoj koja ne veliča totalitarne sustave. Zakon je tu vrlo jasan. O tome ne odlučuje predsjedništvo HDZ-a, nego zakonski propisi i sudovi. Sudovi, u ovom slučaju Ustavni sud, teško da bi zbog Pupovčevih izjava mogao zabraniti rad SDSS-a. Kada se gleda ta neka komparativna praksa u drugim državama, onda ćete vidjeti da se zapravo kod zabrane radi o strankama koje nasilno djeluju prema državnom poretku, koje smjeraju u nasilnoj secesiji, recimo, ili su uključene u terorističke djelatnosti, su vrlo, vrlo visoki standardi, jer rijetko se dešava da su stranke zabranjene. U tom smislu mislim da smo mi daleko od toga da bi razgovarali o zabrani političkih stranaka. Ali smo zato sve bliže predsjedničkim izborima. Neki kandidati lupaće šakom po stolu, neki izjavama šakom u oko. A kampanja još nije ni počela. Anka Bilić-Keserović, N1, Zagreb. A predsjednički kandidat Miroslav Škoro objavio je na Facebooku svoju povijest bolesti kako bi, kaže, demantirao političke protivnike koji su u javnost puštali dezinformacije o njegovu zdravstvenom stanju koje bi vodile samo jednom zaključku: što će nam bolestan predsjednik. U objavljenom izvodu iz povijesti bolesti navodi se kako je Škoro obavio operaciju ugrađivanja srčanih premosnica u KBC u Zagreb, te je nakon posljednje kontrole utvrđeno da je njegov nalaz uredan. Ja sam odgovoran čovjek koji vodi računa o svom zdravlju i ovih sam dana obavio niz kontrolnih pregleda u KB Merkur, Zagrebu, te sada, iako to zakonski ne moram, objavljujem njihov rezultat. Na ovaj način objavit ću tijekom kampanje svoju imovinsku karticu, iako ni to nemam obvezu učiniti. Nadam se da će mi se neovisni mediji pridružiti u pozivu da isto dobijemo i od drugih predsjedničkih kandidata, a onda nek narod odluči. Prvi put nakon pogibije skupnika Josipa Briškog te ozljeđivanja još dvojice hrvatskih vojnika u Afganistanu, prema toj zemlji svečano je ispraćen novi 11. kontingent hrvatske vojske. 110 vojnika, među kojima i 7 žena, ispratio je ministar obrane Damir Krstičević te načelnik glavnog stožera Mirko Šundov. Na početku ispraća održana je minuta šutnje za poginulog Josipa Briškoga. Ministar Krstičević istaknuo je kako se okolnosti sudjelovanja u misiji Resolute Support stalno mijenjaju, te kako je situacija u zemlji složena, posebno je zahvalio obiteljima vojnika. Pripadnici 11. kontingenta bit će raspoređeni u Mazari Šarifu te Kabulu, gdje će preuzeti zadaće prošlog 10. kontingenta. Drage obitelji, hvala vam na razumijevanju i potpori koju imate za vojni poziv svojih najmilijih. Vi najbolje znate koliko je vojni poziv složen i koliko on traži odricanja ne samo vojnika, nego i od vas. Sad idem treći put u misiju, znači u prethodne dvije misije sam već bila. Pa naravno, kao i svaki puta, radi se i na očuvanju stabilnosti, sigurnosti, kako naše države, tako i pomoć ostalim državama koje trebaju kako našu pomoć, tako pomoć saveznika. Ujedno profesionalni razvoj, naše usavršavanje i uvijek savladanje nekakvih novih izazova. Čujemo se, stalno se čujemo, da. I dečki su ostali njeni, tako da nema problema.
Preživit ćemo. Brzo se vrati. Burna rasprava u Zagrebačkoj gradskoj skupštini oko memoranduma koje je grad Zagreb potpisao s potencijalnim arapskim investitorima iz tvrtke Eagle Hills. Zagrebački gradonačelnik Milan Bandić u većem dijelu rasprave nije sudjelovao. Na kraju se ipak pojavio i zabranio svojim pročelnicima daljnju diskusiju. Oporbi na kraju nije prošao zahtjev za detaljno izvješće o realizaciji projekta Grad u gradu. 26 zastupnika je bilo protiv zahtjeva oporbe, a 17 za. Kibidabi ne bi odgovarao. Tim je riječima zagrebački gradonačelnik odgovarao, odnosno izbjegavao odgovore na većinu pitanja o projektu Grad u gradu i memorandumu koji je potpisao s investitorima iz Dubaja. Navodi se da će između ostalog kad se stvori ta krovna, znači tvrtka koja će upravljati sa takozvanim zagrebačkim Manhattanom, se dijeliti udjeli. Da li se zna koliki će postotak te firme imati Zagreb, a koliko će imati investitor? Ne možemo govoriti kibidabi, još ništa nismo počeli. Nije to ključno pitanje. Ali to je ključno, mislim, ako Zagreb ima 90%, onda je to možda dobar posao. Ako ima 10%, očito nije. Možda ste vi prepametni na mene, pa ja pitanje ne razumijem, pa ne mogu odgovoriti, oprostite. Znači, zajednički ćete raditi tvrtku koja će upravljati, koja će imati tu imovinu. Da li se zna koji će postotak imati grad, pa koji će postotak? Bog se moli po redu, pustite proceduri da radi svoje. Imate li još pitanja? Ne samo da se ne zna kako će izgledati zajednička tvrtka arapskih investitora i grada Zagreba, nego se ne zna ni što će se uopće graditi, tvrdi oporba i poziva DORH da provjeri koliko je memorandum zakonit. A i podnijeli su prijedlog za pokretanje postupka ocjene ništetnosti pri općinskom državnom odvjetništvu. Sav rizik je na gradu Zagrebu, a zarada, velika zarada je na privatnim investitorima. Sramotno je da na taj način neko se upravlja sa zagrebačkom imovinom i ja bih rekao da je ovo Kuščević na kvadrat primjer. A ako HDZ iskreno ne podržava model na koji je funkcionirao Lovro Kuščević na Braču, onda sigurno neće stati ni iza GUP-a. Hoće ako se usvoje njihovi amandmani. Naše stručne službe nisu našle ništa nezakonito u tom memorandumu. Gradonačelnik prvo ima pravo bez znanja, bez suglasnosti skupštine potpisati memorandum i drugo, taj memorandum nije obvezujući. Dakle, ne može se donijeti nikakva odluka na temelju potpisanog memoranduma da skupština grada Zagreba o tome ne raspravlja, a onda će i Hrvatska demokratska zajednica, naš klub, biti vrlo jasno o tome kako će odluku podržati. Ta odluka sigurno neće ići protivno interesa građana grada Zagreba, bez obzira što je potpisano u memorandumu. HDZ kaže da neće dopustiti nikakvu štetu po gradu, kažu da je doduše u memorandumu ne vide ništa sporno, GUP ide dalje. Sve što imam o tome sam rekao. Pitanja nisu stala ni u popodnevnim satima, no gradonačelnik nije sudjelovao u raspravi o tome koliko je memorandum obvezujući. Itekako obvezujući, jer unatoč imenu tog memoranduma koje navodi da to nije obavezujući dokument, on u 5 članaka direktno i eksplicitno tvrdi da su ti članci obvezujući za oba dvije strane. Oporba upozorava i da se Hrvatska kao država već susrela sa skupim međunarodnim pravnim sporovima upravo zbog sličnih memoranduma lokalnih šerifa i privatnika. Ivan Skorin, N1 Zagreb. Klub zastupnika lijevog bloka tražio je da se po hitnom postupku u dnevni red sjednice Zagrebačke gradske skupštine uvrsti njihov zaključak u kojem traže od skupštine da istog gradonačelnika Milana Bandića osudi kao neprihvatljivo ponašanje koje sramoti i grad Zagreb i sve njegove institucije, uključujući i političko tijelo same gradske skupštine. Radi se o izjavama koje je gradonačelnik prije nekoliko dana uputio novinarki N1 Mateji Dominiković. Milan Bandić odgovorio je da se radi o paradoksu tolerancije i mobingiranju gradonačelnika, a ne seksizmu. Ovim putem od gradske skupštine tražimo da istu posudi kao neprihvatljivo ponašanje koje sramoti kako grad Zagreb, tako i sve njegove institucije, uključujući i političko tijelo same gradske skupštine. Paradoks tolerancije. Ja ću vam uzvratiti samo da se to zove moderni rječnik, mobbing nad gradonačelnikom. To je pravo ime. Mobbingiranje gradonačelnika, a ne seksizam. Ne samo da se ne slažem, nego bi trebao ponekad tužiti kolegice i kolege iz medija nad mobbing, nad institucijom gradonačelnika. U Split je stiglo 20 novih klimatiziranih autobusa prilagođenih osobama s invaliditetom, čime se rješava problem starih autobusa koji povećano onečišćuju okoliš.
Isporučitelj je Joli Autoline, kao zastupnik Mercedesa u autokuću čiji je vlasnik Josip Stanović. Joli poznata je po tome što su od iste roditelji bivše ministrice Gabrijele Žalac unajmili skupocjeni Mercedes E-klase, a koji je dulje vrijeme proveo parkiran u dvorištu njezine obiteljske kuće. Novi autobusi su vrijedni 74 milijuna kuna, 85% novca je sufinancirano iz kohezijskog fonda, a 15% iz državnog proračuna. Tvrtka Joli Autoline je dobila posao vrijedan 63 milijuna kuna, a značajan dio novca u tom iznosu povučen je iz EU fondova. Ovo je proces koji je dugo trajao, zahvaljujem prethodnim i sadašnjoj upravi kao i upravama koje su prethodile prije ove. Mi smo napravili ovaj odlučni iskorak i učinili ovu prvu fazu sa 34 autobusa. Do svetoga Duje će nam doći dodatni broj, tako da ćemo doći na 52 autobusa i praktički kompletno promijeniti flotu. Zadarska policija ulovila je u krivolovu 48-godišnjeg kapetana i 5 članova posade talijanskog broda koji su nezakonito prešli granicu i ribarili parangalima u hrvatskom teritorijalnom moru. Nakon što je nadzorni sustav uočio brod, policija je talijanskoj ribarici dala znak da se zaustavi. Posada se na tu zapovijed oglušila te krenula u bijeg. No policija ih je sustigla i uzaptili su talijanski brod izvan granica teritorijalnog mora na udaljenosti 1,8 nautičkih milja od granice. Brod sa svim članovima posade dopraćen je do zadarske luke, a kapetan je potom odveden na obavijesni razgovor. Dvojica mladića noća su lakše ozlijeđena na zagrebačkom Sljemenu kada su automobilom sletjeli u provaliju duboku 20 metara te završili na krovu. Zagrebački vatrogasci na intervenciju su izašli nešto iza 2 sata u noći te su ozlijeđene mladiće izvukli pomoću užadi i posebnih nosila. Intervencija je bila izuzetno zahtjevna. Vatrogasci su se do ozlijeđenih spuštali gotovo pod pravim kutem, no sve je prošlo u najboljem redu i mladići su nakon intervencije prebačeni u KBC Zagreb. Nesreću je skrivio 19-godišnji vozač koji je vozeći prebrzo ušao u zavoj te izgubio kontrolu nad vozilom. Već 2 dana u britanskom parlamentu traje drama zbog Brexita. I ne bi to bilo ništa novo jer se ondje o tome bezuspješno raspravlja već mjesecima da nije bilo nekoliko presedana. Prvo je jučer u tijeku izlaganja premijera iz konzervativne stranke liberalima prešao jedan zastupnik. Potom je sinoć parlament od vlade preuzeo agendu zbog čega je 21 pobunjenik izbačen iz konzervativne stranke. Britanski premijer Boris Johnson doživio je sinoć prvi poraz, a večeras bi mogao i drugi. U 18 sati glasilo se u prvom krugu o zakonu koji bi spriječio Brexit bez sporazuma. Rezultat je bio 329 za i 300 protiv. U 20 sati po našem vremenu trebao bi uslijediti drugi krug glasovanja. Ukoliko se dogodi da zakon bude usvojen, Johnson najavljuje da će tražiti prijevremene izbore, no nije sigurno da će imati potrebnu većinu i za takav scenarij. Spare us the theatrics! Behave yourself! Dva dana traje drama u britanskom parlamentu. Iz konzervativne stranke izbačen je 21 zastupnik. Oni su omogućili oporbi da na dnevni red stavi zakon koji bi Brexit bez sporazuma proglasio nezakonitim, ali nanijeli težak poraz svom stranačkom šefu i premijeru. Ja ne želim izbore, ali ako zastupnici izglasaju da zaustave pregovore i primoraju nas na još jednu besmislenu odgodu Brexita, moguće godinama, onda su izbori jedino rješenje. Ako parlament večeras usvoji zakon, Johnson će zatražiti prijevremene izbore 15. listopada, ali zato je potrebna dvotrećinska većina. Oporba kao preduvjet traži upravo donošenje zakona koji zabranjuje Brexit bez sporazuma. I tako se krug zatvara. Dijeli nas manje od 60 dana od izlaska iz Europske unije bez sporazuma. Premijer je bio na toj dužnosti 2 dana prije ljetne stanke u parlamentu, a potom je donio plan da ga suspendira. Jučer je izgubio svoje prvo glasanje u parlamentu i sad ga želi raspustiti. On očajnički pokušava izbjeći nadzor. Kao su u Velikoj Britaniji ne nazire se kraj. Građani su frustrirani. Mislim da bi Brexit bez sporazuma bio loš za siromašne. Poskupit će hrana, gorivo, a ja sam vozačica. Država će biti u kaosu. Već jesmo u kaosu, ali tad bi bio još veći. Nije me briga hoćemo li izaći ili ostati u Europskoj uniji. No ono što su jučer zastupnici u parlamentu učinili je izdaja onoga za što je narod ove zemlje glasao. Više ljudi je glasalo za izlazak nego za ostanak, a to kažem kao neutralni birač.
Od uvijek sam bila nekako u centru, ni krajnje desno, ni krajnje lijevo. Tako da je stvarno frustrirajuće što se ovo neće završiti nikad. Bilo bi lijepo da sve bude gotovo u noći vještica pa da se možemo posvetiti nečem drugom. Ovako se to razvlači dalje i dalje. Johnson je danas ipak zabilježio jednu pobjedu. Sud u Škotskoj odbio je zahtjev da njegov plan o suspenziji parlamenta proglasi nezakonitim. Mnogi smatraju da Boris Johnson zapravo priželjkuje prijevremene izbore, uvjeren da će pobijediti obećavajući Brexit pod svaku cijenu. Uz to njegova vlada danas je proglasila kraj razdoblja štednje, te najavila najveće investicije u zadnjih 15 godina. Odluka koja može biti i predizborna. Ilija Jandrić, N1. Kaos oko Brexita u Velikoj Britaniji komentirao i hrvatski ministar vanjskih poslova Gordan Grlić Radman. Mi stojimo iza uređenog sporazuma. Kakve su šanse da on bude uopće? To ćemo doista vidjeti kakva je situacija. Svakako da nije dobra ova kaotična situacija u Velikoj Britaniji. Nama je jako žao, ali evo, vidjet ćemo. Kakav ishod vi očekujete? Ja očekujem ipak uređeni da će sve biti u redu i da to nas neće opterećivati. Nakon mjeseci prosvjeda koji su bili masovni, na trenutke čak i nasilni, čelnica Hong Konga Carrie Lam objavila je formalno da povlači prijedlog zakona o izručenju koji je izazvao nerede i zbog kojeg je grad pod kineskom kontrolom zahvaćen najtežom krizom u proteklih nekoliko desetljeća. Prosvjedi su u bivšoj britanskoj koloniji u lipnju počeli zbog prijedloga zakona koji bi omogućio izručenje građana Kini, no otad su se razvili u pritisak za veću demokraciju. Povlačenje prijedloga zakona bio je jedan od ključnih zahtjeva prosvjednika. Hong Kong je vraćen Kini po formuli jedna zemlja, dva sustava koja dopušta da zadrži određene slobode poput slobode prosvjeda i neovisnog pravosudnog sustava. Odatle bije zbog prijedloga zakona o izručenju koji se u Hong Kongu doživljava kao polagano nametanje utjecaja Pekinga. Organizatori prosvjeda već su najavili da ovo povlačenje zakona nije dovoljno. Trajno nasilje šteti samom temelju Hong Konga jer mala skupina ljudi pokušava osporiti načelo jedna zemlja, dva sustava, oštetivši imovinu središnje vlade sa sjedištem u Hong Kongu, spaljivanjem i oštećivanjem nacionalnih zastava i amblem. Ova akcija gura Hong Kong prema vrlo opasnoj situaciji. Vremensku prognozu pripremila je Tea Blažević. Lijep pozdrav, dragi gledatelji. Iako je atmosferska fronta odmaknula od naših krajeva i stabilnije su vremenske prilike, do naših krajeva i dalje stiže, vidimo, hladniji zrak sa sjeverozapada Europe. Ukoliko ćete ujutro ranije izlaziti iz vaših domova, svakako se toplije odijenite. A prije jutra ide vedra noć. Vedrinu će narušiti tek manja naoblaka na dijelu obale, dok u unutrašnjosti treba računati na pojavu magle. I ujutro će na kopnu biti maglovito, ali samo kratkotrajno, tako da će biti sunčano duž obale već od ranog jutra. Poslije podne će na sjevernom Jadranu porasti na oblaka, pri čemu može biti lokalnih nestabilnosti, dakle pljuskova praćenih grmljavinom, koji su izgledni u sjeverozapadnoj unutrašnjosti. Iako vjetar može pojačati tijekom lokalnih nestabilnosti, sutra će na kontinentu biti mirno. Duž obale će puhati bura slaba do umjerena i sjeverozapadnjak, dok u Dalmaciji treba računati i na jugozapadnjak. Kako strujanje definira temperatura, one će u noći i ujutro biti uglavnom u rasponu od 8 do 11 u unutrašnjosti, više duž obale većinom od 18 do 22. Sutra će maksimalan broj stupnjeva biti pretežno do 24 u Goriju, do najviše 30 na jugu Jadrana. Petak će ponovno biti svježiji, kako će biti kiše i pljuskova diljem zemlje i oborina će lokalno biti obilnija. Ponovno će zahladnjeti, a dojam svježine pojačavat će vjetar sjevernog smjera. Na moru će bura ponovno dobiti na jakosti. Subota će biti nešto manje vjetrovita, ali ostaje nestabilno i razmjerno svježe. Jesenski će biti dojam i u nedjelju, kad će na zapadu zemlje lokalno biti obilnih kiše i pljuskova uz koje će i grmjeti. Bilo je to sve u Dnevniku. U 20 sati gledajte Pressing kolege Petra Štefanića. Gost mu je Tomislav Tomašević, zastupnik u Zagrebačkoj gradskoj skupštini. Dnevnik u 22 sata priprema kolegica Mašenka Vukadinović. U međuvremenu sve informacije pratite na našem portalu n1info.com, kao i mobilnoj aplikaciji te društvenim mrežama. Želim vam ugodan nastavak večeri uz program N1.